Lijep pozdrav poštovani gledatelji, vrijeme je za još jedan dnevnik Plave televizije. Ostanite s nama i danas donosimo najvažnije vijesti s vašeg područja. Umjesto dobiti, poljoprivrednici na kraju žetve zbrajaju gubitke. Prinosi manji od prosjeka, kvaliteta slabija, a otkupna cijena niža od prošlogodišnje. U lošoj godini poljoprivrednicima dobro dođu potpore. Virovitičko-podravska županija dodijelila im je 95 tisuća eura. Potpore su kroz 8 mjera ostvarila 82 poljoprivrednika. Aktivno i na školskim praznicima. Osnovnoškolci uživaju u brojnim radionicama na već tradicionalnom ljetu u Virovitičkoj gradskoj knjižnici i čitaonici. Najviše zanimanja za mađioničarske trikove. Manji prinosi, slaba kvaliteta i niska otkupna cijena. U tih nekoliko riječi mogla bi se podvući crta nakon novogodišnje žetve pšenice i ječma. Kombinacija visokih ulaznih troškova te niskih prinosa i cijene ne ohrabruju poljoprivrednike, a mala satisfakcija trebala bi im biti najavljena bespovratna potpora Ministarstva poljoprivrede. O detaljima ovogodišnje žetve te usporedbi s prošlogodišnjom razgovarali smo sa Srećkom Bosakom, vlasnikom slatinske tvrtke Jošavac, koja se među ostalim bavi proizvodnjom ratarskih kultura. Pri kraju je žetva na Virovitičko-podravskim poljima, a za razliku od prošle godine i prinosi, i cijena i kvaliteta su značajno niži. Kakvi su točno prinosi, cijena i kvaliteta? Pitat ćemo gospodina Srećka Bosaka. Dobar dan, dobrodošli u naš dnevnik. Dobar dan. Evo, gospodine Bosak, za razliku od prošle godine, kakav je ovogodišnji prinos, evo za početak? Pa ovogodišnji prinosi su manje negdje čak i 50%. Nama je prosječan prinos, znači, bio od 3 do 6 tona, u prosjeku je to neki 4,5 tone, što naravno nismo nikako zadovoljni s tim, pogotovo što i kvaliteta je dosta loša, a o cijeni da ono, ne govorimo, da ne ponavljamo, cijena je po meni čak i duplo manja nego što je bila lanjske godine. Troškovi ulaza su nam bili visoki, a sad smo dovedeni tu gdje jesmo. Vrijeme nam nije bilo naklonjeno, pšenice su ostale dosta rijetke. Kod nekih proizvođača došlo je i do pojava bolesti koje su značajno smanjile urode, ali evo, mi smo bar u tom dijelu uspjeli sačuvati naše pšenice i nismo imali bolesti, ali vrijeme je ostavilo svoje. Za razliku od, evo, prošle godine, kakva je, dakle, onda ova godina, ako podvučete nekakvu crtu? Pa ova godina, ja kad bi mogao, ja bi je već zaboravio, a mislim da ćemo je, nažalost, dugo pamtiti. Biće financijski dosta teška, jer vi u nešto uložite 10-12 tisuća kuna, ja govorim sad u kunama, lakše mi je, a da dobijete na kraju uz sav rad i posao koji ste odradili, da dobijete možda 5-6, to je katastrofa. Ovim poslom se bavite preko 3 desetljeća. Jeste li ikada zabilježili ovako lošu godinu? Pa ja sam tu 36 godina na ovoj lokaciji i ja to ne pamtim. Imali smo svakakih godina, znalo je biti poplava, znalo je biti svega, ali ta poplava kad je trajala, te kiše, to je trajalo 2-3 dana, bilo je puno vode, za 7 dana se išlo normalno u polje i radilo se. Na kraju krajeva, nikad se nije dogodilo da su nastradale i strnine i da su nastradali jari usjevi. Ove godine, mislim, stvarno je teško, nama je sjetva kasnila, nismo mogli u polja, poslije toga, nakon tih 10-15 dana kiše, ajmo reći, skoro se toliko i čekalo da se uopće nešto i povuče voda i prosuši zemljište, a i ono sve što je bilo posijano prije kiša je ostalo rijetko. Jedan dio smo, i to dosta velik, neki 50-60 hektara smo presijavali, gdje su to opet, naravno, ogromni troškovi. Sad je vrijeme zasušilo, nema kiše, sad kad bi nam dobro došla, sad je nema. Jednostavno, evo, uz te takve situacije još imamo i površina koje su u blizini šuma i tu su katastrofalni podaci. Imamo čak neku površinu suncokreta koja je totalno uništena.
Jučer je bilo na televiziji negdje u Baranji ista slika. Ista, znači obran je suncokret, nema više ničega. Evo, zbog svega toga ministrica poljoprivrede najavila je barem malu satisfakciju u vidu neke financijske pomoći. Možete li možda to prokomentirati? Ja vjerujem da ste i upućeni u to. Pa jesam, ono što čujemo i pročitamo u novinama. Priča se o nekakvih 135 eura pomoći za, znači to je nekih, hajmo reći, 1000 kuna, pomoći za prvih 30 hektara u pšenici, ječmu, repici, mislim i ne znam u kojim još kulturama. A gledajte, država vjerovatno da ono koliko može, ali to je jedna kap u moru, znači vi ako imate danas prihod od 4-5 tisuća kuna, a neki imaju i manje, jer neki ljudi su imali i 3 tone po hektaru i date mu još tu 1000, to mu nije dosta da pokrije trošak sjemena i zaštite možda. I dalje se, pretpostavljam, vidite u poljoprivredi bez obzira na ovu godinu. A gledajte, to mi je poziv, treba dočekati svoju mirovinu između ostaloga, isto kožda ne možemo, šta da radimo, moramo se boriti, moramo se truditi koliko možemo, ali nažalost na vrijeme ne možemo utjecati. Sad, ja bih možda ovom prilikom apelirao i na sjemenarske kuće, jer i oni bi trebali nešto u tom svom, u tim genotipovima pokrenuti. Klima se totalno promijenila i mi jednostavno imate sjeme koje imate, jedne godine je dobro, druge godine to ne valja. Mislim da nije možda čak prilagođeno za ovo podneblje. Jer najgore ono, ja sam, kažem, dugo agronom i volio sam uvijek sortiment koji nije imao velikih oscilacija u prinosima. Znači, u dobroj godini je dobar, a u lošoj nije toliko da podbaci. A sad vi imate neku godinu i kad su dobri uvjeti, ali nekakav dio nekakve mikroklime ili nečega, dogodi se to da imate oscilaciju po 20-30% na isti sortiment i jednostavno ne znam. Mislim da pogotovo ove strane sorte da bi trebali malo više možda ih uzgajati na ovom području da se to vidi, odnosno sjemenariti ih više na našem području, u našoj klimi, da se to napravi onako, ono što nama odgovara u stvari. A sad što se tiče cijene, malo bi se i osvrnio i na to, cijene su stvarno katastrofa. Lani, ako ćemo biti iskreni, nitko od nas nije očekivao visoku takvu cijenu kakva je bila lani, ali ova godina je cijena pala na razinu koja je bila prije 25-30 godina. To je smiješno. Mislim, mi smo prije 5, 6, 7 godina imali gorivo za 2 kune, 3. Danas, jučer je bilo 10 kuna, danas je možda 6, 7, ali to jednostavno ne možete podnijeti. Gdje je tu inflacija sad u tih 20 godina ili 30? Kak možete vi s tim živjeti? Evo, ne znam više šta. Želim svima puno sreće i sebi i svima ostalima koji se bave takvom proizvodnjom, jer, kako kažu u narodu, ko ovo preživi, taj će pričati. Hvala vam na razgovor. Hvala i vama. Poljoprivreda se ove godine zbog loših vremenskih uvjeta, ali i poremećaja na tržištu, pokazala kao ne baš unosna grana gospodarstva. Zato će potpore koje ove godine poljoprivrednicima dodijelila Virovitičko-podravska županija itekako dobro doći. Programom je bilo obuhvaćeno 8 mjera, a svi prijavljeni poljoprivrednici, njih više od 80, koji su zadovoljili kriterije natječaja, te su potpore i ostvarili u ukupnom iznosu nešto većem od 95.000 eura. Sektor poljoprivrede suočen je s nizom problema od slabijeg razvoja ruralnih područja, sve nižeg standarda poljoprivrednika pa do problema u pokretanju proizvodnje. A ovim će se potporama, istaknuto je na današnjoj dodjeli, pokušati pomoći poljoprivrednicima u njihovoj djelatnosti i time unaprijediti konkurentnost na tržištu. Nakon prošlogodišnje pauze zbog inflacije i neizvjesnosti u gospodarskim aktivnostima, Virovitičko-podravska županija ove godine ponovno potiče razvoj gospodarstva i poljoprivrede. Poljoprivredne potpore time je ostvarilo 82 poljoprivrednika. Mi smo kao županija
odredili jedan iznos od 420 tisuća eura, ukupno za potpore za poljoprivredu, za poduzetnike, za obrtnike. Od tih 420 tisuća eura, 66 je bilo namijenjeno za potpore u poljoprivredi, ali kada smo predstavljali i prezentirali ove mjere, rekli smo da ukoliko bude povećan obim prijava, da ćemo pokušati naći sredstva da sve one kvalitetne prijave, svi oni poljoprivrednici koji to i zaslužuju, da budu uzeti u obzir i da ta sredstva na kraju krajeva i povećamo, što smo i napravili. Pa je stoga za poljoprivredne potpore Virovitičko-podravska županija umjesto predviđenih 66 osigurala nešto manje od 96 tisuća eura. Program potpora u poljoprivredi uključuje među ostalim potpore malim investicijama u poljoprivrednoj proizvodnji te potpore za okrupnjavanje poljoprivrednog zemljišta, ekološku poljoprivredu, za ulaganje u preradu i stavljanje na tržište poljoprivrednih proizvoda. Tu su i potpore za marketinške aktivnosti, unapređenje genetskog potencijala u stočarstvu, uvođenje sustava za navodnjavanje na poljoprivrednim površinama, očuvanje pčelinjeg fonda te potpore poljoprivrednim zadrugama. Prošli su svi poljoprivrednici i evo ja sam zadovoljan, vidim da su zadovoljni i oni. To su bile potpore u poljoprivredi, ali za razno razne podmjere ovoga i vjerujem da će oni to dobro iskoristiti i da ćemo samim time, da će oni biti još konkurentniji na tržištu poljoprivrede. A dobivenom je potporom zadovoljan i Saša, vlasnik obiteljsko poljoprivrednog gospodarstva. Zadovoljio je sve kriterije natječaja pa je ostvario pravo na potporu. Bavim se proizvodnjom lješnjaka, oraha, šljiva, postojimo nekih 5 godina. Svaka potpora dobro znači, pogotovo od županije. I u 5 godina postojanja ovo je prvi put da je dobio potporu za ekološku proizvodnju na svom gospodarstvu. Iskoristit će je, kako kaže, za daljnje ulaganje i unapređenje poslovanja. Strojeve, zemlja, sadnice i tako to. Dobivene su potpore namjenske, u rasponu od 200 pa sve do maksimalnih 5000 eura. Najviše su mogle dobiti zadruge, oko 5000 eura, a obiteljska poljoprivredna gospodarstva, ovisno o tome da li su mladi ili ne, od 250 pa do 2000 eura. Slažu se poljoprivrednici da će potpore itekako pomoći, posebice ove godine kada im na ruku ne idu ni vremenski uvjeti, a ni cijene repromaterijala. Pa svaki euro pomaže u postizanju konkurentnosti i barem malo podiže zaradu. Zahuktali su se školski praznici, a s njima i brojne aktivnosti za osnovnoškolce. Svake se godine, tijekom srpnja, već tradicionalno u gradskoj knjižnici i čitaonici Virovitica održava projekt pod nazivom Ljeto u knjižnici. Kroz 4 tjedna djeca na zanimljiv i edukativan način uče o različitim temama koje se iz godine u godinu mijenjaju. Ovogodišnje Ljeto u knjižnici započelo je s bajkama, a završit će temom o mladim znanstvenicima te prigodnim dramsko-scenskim izrazom. Za sve koji žele sudjelovati, radionice su besplatne, a oni koji još nisu, imaju se vremena pridružiti bez obzira na članstvo u knjižnici. Hana, rekla si da si naučila neki trik? Da. Hoćeš li nam ga pokazati? Da. Ajde. Prvo ćemo staviti crvenu čašicu i na tu jednu lopticu. Nije fejk. I nastavimo zelenu čašicu na crvenu čašicu. Puhnemo. Opala. Ovako je Hana uživala pokazujući nam svoje nove vještine. Sretna je, ističe, i nije jedina. Svakodnevno se u gradskoj knjižnici i čitaonici Virovitica ovoga mjeseca održavaju zabavne i edukativne radionice za sve osnovnoškolce. Na sveopće iznenađenje o trikovima i čarolijama učio ih je mađioničar Japa. Danas smo malo popričali o mađioničarskim trikovima i tim stvarima. Danas sam vježbala kako se radi stvor. Sve je zanimljivo i evo danas mi se baš mađioničar sviđa. Naučila sam puno trikova novih. Evo, te neke trikove sam naučio, pa zapravo sve sam to naučio. A trikove koje ih je mađioničar naučio, pamtit će, kažu, cijeloga života. Pa počeli smo sa početnim trikovima, znači sa malima, da se poslije može usavršavati, raditi sve teže i teže. Znači, to su bile ove špagice. Znači, jednostavno ovako napraviti se zaveži jedan čvor, pa se čarano malo puhne i čvor čarano nestane. Takve stvari, pa onda sa kartama, sa gumicama i sa ovim malim peharčićima. Znači, sve je prilagođeno njihovoj dobi, oni mogu sa tim raditi.
Ljeto u knjižnici i ovoga srpnja mami osmijehe na dječjim licima, a za to su zaslužne teme koje se mijenjaju svaki tjedan, pa djeca tako mogu naučiti nešto novo, a ujedno se i zabaviti. Mislim da je jako dobro da djeca mogu nešto novo naučiti i da je jako zabavno. Radimo svašta, čitamo, igramo se, radimo trikove i svašta radimo, pa zato mislim da je to zabavno. Kroz igru i učenje mališani ovaj mjesec mogu naučiti što su bajke, kako izvesti zabavne trikove, kako napraviti vijest te na koji način izvesti pokuse kao pravi znanstvenici. Sve je to osmišljeno kako bi djeca provela kvalitetno vrijeme tijekom ljetnih praznika. Nekako kvalitetno provođenje slobodnog vremena. Znamo da su sad dječica koja preko školske godine imaju jako, jako puno obaveza, sad odjednom kod kuće bez obaveza, što je i dobro i trebaju se odmoriti, ali opet da na neki način kvalitetno provedu svoje slobodno vrijeme, prije svega da se zabave, ali opet i da nešto nauče. A da zaista uživaju potvrđuje nam ova skupina djece. Složili su se da je preko ljeta bolje biti u knjižnici nego sjediti kod kuće. Pa meni je to super za djecu jer onak, djeca se zabavljaju, druže s prijateljima i nauče nešto novo. Mislim da je, zato što djeca su previše na mobitelima i trebaju se malo opustiti. Opuštanje, učenje, druženje i zabava. Sve su to razlozi zbog kojih se sve više djece okuplja svake godine na ovakvim radionicama. Prednost je to što je za sve sudionike ovaj projekt potpuno besplatan, a djeci pruža ono što im najviše treba. Pozitivno ozračje i zajedništvo. Pozivam se svoje prijatelje da dođu ovdje u radionicu, ali jako je zabavna. Vrijeme će sutra biti sunčano, mjestimice uz umjerenu naoblaku. Lokalno je mogući još poneki pljusak, uglavnom u gorju. Vjetar u unutrašnjosti uglavnom slab. Na Jadranu će puhati slaba do umjerena bura, podnove lebita u noći i ujutro jaka s olujnim udarima, a od sredine dana jugozapadnjak prema otvorenom moru i sjeverozapadnjak. Jutarnja temperatura zraka bit će od 15 do 19 na kopnu, te između 21 i 26 na moru, a najviša dnevna uglavnom od 29 do 34 Celzijeva stupnja, ponegdje u gorju malo niže. U unutrašnjosti Hrvatske će uz stabilizaciju vremena većina ljudi osjetiti poboljšanje općeg stanja. Poboljšat će im se raspoloženje, a moć koncentracije i radnog učinka će biti bolja nego prethodnih dana. Unatoč tome i dalje se savjetuje izbjegavanje suvišnih napora u toplijem dijelu dana, lagana prehrana uz dovoljne količine vode te zaštite od UV zračenja. Uz Jadran će temperature biti visoke i mogu predstavljati rizik za zdravlje. Idućih će dana biti pretežno sunčano i sve toplije. Vjetar na kopnu većinom slab, u ponedjeljak i umjeren sjeveroistočni i sjeverni. Na Jadranu će popodne puhati do umjeren jugozapadnjak, prema otvorenom moru i sjeverozapadnjak. Danju će biti vruće i vrlo vruće. Za danas toliko, gotov je dnevnik. Hvala vam na pozornosti i do sutra. Lijep pozdrav!